gospodina Filipa Vujanovića, našeg prijatelja gospodina Milutina Simovića, šefa poslaničkog kluba u Skupštini Crne Gore, predsjedništva Demokratske partije socijalista. Parlamentarnu većinu i još jače i snažnije dati doprinose euroatlantskim integracijama, moralne, stručne i radne kvalitete koji su garancija pobjede na izborima 7. aprila. To će biti pobjeda Crne Gore i svih građana, jer je predsjednik Vujanović... Pobjednički tim ne treba mijenjati, zato naprijed Filip Vujanović. Dragi gosti, čast nam je što je danas sa nama jedan od nas, naš dosadašnji, Gospodine predsjedniče, neka vam je sa srećom, izvolite. Bio iz svih gradova koje sam do sada obišao, na predsjedničkim izborima ćemo sigurno pobijediti.